Sad popijem kahu, ako Bog daj. Mora se na posao, džaba je ne vrijedi. Ko je sad, Bog ti ga je. Aj, ovaj broj neki dugačak. Halo? Halo? Kaka Holandija, čovječe, šta je tebi, ovo je Amerika? Odakle zovete? Iz Bosne? Pa čovječe, ti iz Bosne zoveš Holandiju, a dobio Ameriku. Bože, ti sačuvaj, ti pogriješio broj, čovječe. Ti preskočio Tersiju, pite, upao u lonac ključeve vode. Bože, ti sačuvaj, sakloni. Bože, ti sačuvaj. Čuj, otkud ja znam koji je pozivni za Holandiju, ja ne znam koji je pozivni za Bosnu, 5 godina nisam se čuo ni s kim iz Bosne, ne znam koji je pozivni. Ma idi, bježi. Pa ne znam, čovječe, koji je pozivni za Holandiju. Halo, šta je tebi, ja sam u Americi. Pa da mene interesuje Holandija, ma bježi, ba. Ma ništa, hajde, bježi, tamo. Ja ne znam koji je pozivni za Bosnu, da znam koji je za Holandiju. I sunce ti poljubim. Preskočio Tersiju, pite, upao u lonac vrele vode. Da Bog sačuva.